Aha. Rikija, Rikija. Ovo nije normalno. Daj, gle ovo, e! Kiki, gledaj, Kiki! Onda, daj! To je vjetar, Kiki! To je vjetar! To je vjetar, e! Daj, to ću ga malo bliže na našeg. Rikija, Rikija, Rikija. Ovo nije normalno. Thank you.
može brzo, može polako. Ma nema vjetra. Kakav vjetar?